Poštovani gledatelji, dobro vam večer i zdravi mi bili. U mojoj večerašnjoj emisiji gost je dr. Vide Popović, pulmolog i koordinator za skrb post-covid bolesnika Kliničkog bolničkog centra Split. Doktore Popović, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer i vama, najsrdačnije vas pozdravljam kao i sve gledatelje vaše emisije, vaše televizije. I na početku ove emisije zapravo želim iskoristiti priliku, jer smo na početku nove 2022. godine, da zaželim svim gledateljima sve najbolje u novoj godini, a prije svega dobro zdravlje i da ne bude problema sa zdravljem u ovoj 2022. godini. Da vas samo gledamo na televiziji, da ne vidimo u bolnici. Doktore Popović, nažalost, opet je žestoka pandemija. Da. Ljudi puno pričaju o respiratoru, ali mnogi ne znaju da zapravo ljudi kad se skinu sa respiratora, tek onda postaju problemi. Pa evo, meni je zapravo s jedne strane malo i tužno i nije mi nikako drago da nakon možda godinu dana kad sam bio gost u ovoj vašoj istoj emisiji o zdravlju, o zdravstvenim temama, da opet progovaramo na istu temu koja je najaktualnija i dalje ne samo u našoj državi nego u cijelom svijetu, to je pandemija sa COVID-19. Nažalost, situacija se evo kroz dvije godine ništa ne popravlja, dapače kada gledamo brojke novo zaraženih u Hrvatskoj u ovom proteklom tjednu su te brojke bile nikad veće, 8.500-9.000 novo zaraženih dnevno, što su jako, jako velike brojke. Vidimo da se varijante SARS-CoV-2 virusa kroz protok vremena zapravo mijenjaju, da je trenutno najaktualnija nova varijanta SARS-CoV-2 virusa, Omikron varijanta, koja ima daleko više mutacija, znači u virusu, prvenstveno na onome S proteinu ili S šiljku, što zapravo dovodi do toga da je ta Omikron varijanta SARS-CoV-2, što pokazuje i naš realitet, daleko infektivnija od prethodnih varijanti virusa, da se daleko brže širi i kao posljedicu toga imamo i u Hrvatskoj najveće brojke novozaraženih od početka pandemije. Ali navodno je blaža klinička slika. Ipak na te velike brojke novozaraženih, općenito vidimo da je dominantno kod najvećeg dijela ljudi blaga, gotovo asimptomatska klinička slika, ali kada imamo veliki broj novozaraženih, u toj velikoj brojci, nažalost, bit će i onih prvenstveno starijih ljudi, ljudi sa više kroničnih bolesti, koji će morati biti uslijed infekcije sa SARS-CoV-2 bolnički liječeni, a onda jedan dio njih, ako krene bolest u tijeku, znači ako bolest ode u lošijem smjeru, će nažalost završiti i na mehaničkoj ventilaciji. Ovo što ste spominjali, samu mehaničku ventilaciju. Što je mehanička ventilacija, što je respirator, a što je bitna kisiku za nas? Znači, respirator je uređaj zapravo, odnosno koji dovodi do te takozvane mehaničke ventilacije i on zamjenjuje zapravo i preuzima ulogu bolesnih pluća. Mi imamo najčešće sljedeću situaciju, da bolesnik završi, znači, u sklopu COVID-19 u bolnicu zbog najčešće obostrane upale pluća. I ta upala pluća kao posljedicu ima sniženu razinu kisika u arterijskoj krvi. A kisik je zapravo jedan od najvažnijih supstrata za sve organe i organske sustave našega tijela. I trajnija niža razina kisika može imati vrlo štetne posljedice i za mozak, i za srce, i za druge organe, znači našega tijela. I ti ljudi budu hospitalizirani zbog obostrane upale pluća i najčešće snižene razine kisika u krvi. Ako uz suplementaciju kisika, znači na one manje protoke kisika, bilo putem nosnih kanila ili maske, mi ne uspijemo, znači, zadovoljiti onu razinu kisika u krvi koja se drži adekvatnom i ako se pogoršava dodatno respiracijsko stanje bolesnika, zapravo mi izlaz tražimo u respiratoru, odnosno u mehaničkoj ventilaciji. A ovo što ste rekli, zapravo što se događa nakon mehaničke ventilacije, nakon respiratora kod bolesnika sa COVID-19, a i drugih bolesnika, to je jedan zapravo duži put oporavka, koji podrazumijeva da osoba koja je, ne znam, 10, 15 ili više dana bila na respiratoru, usto je bila na odjelu u bolničkom krevetu, zapravo ležeća danima, ona da bi se vratila ka nekom normalnom funkcioniranju mora proći jedan veliki put fizikalne terapije, plućne rehabilitacije, vježbi disanja, vježbi muskulature, jer su to zapravo ljudi koji nakon toliko vremena
nakon 2-3 mjeseca uče gotovo iz početka i hodati, koristiti i mišiće ruku i mišiće nogu i puno toga zapravo oni moraju iz početka učiti. Evo ja mogu dati primjer jednog svog bolesnika koji je sada u ovom trenutku nešto više od 2 mjeseca u bolnici. Njegov put je krenuo tako da je zbog upale pluća, čovjek ima 60 godina i do sad nije bio teže bolestan, zbog upale pluća u slopu COVID-19 završio u bolnici na COVID odjelu. Uz kisik, sve druge lijekove, terapiju i tako dalje, suplemente, njegovo stanje na bolničkom COVID odjelu nije se popravljalo, dapače, nalaz na plućima bio je sve lošiji, respiracijska insuficijencija bila je sve teža, bio je na sve većim protocima kisika. Kada se i unatoč tome nije popravljalo kliničko stanje bolesnika, odlučilo se za mehaničku ventilaciju, znači za mehaničku ventilaciju, da mehanička ventilacija preuzme ulogu pluća, i on je na mehaničkoj ventilaciji, odnosno respiratoru, bio nekih 15 dana. Onda nakon 15 dana on je odvojen od respiratora, vraćen ponovo na COVID odjel. Kada je prošlo vrijeme zaraznosti, infektivnosti njegovo, on je premješten na kliniku za plućne bolesti gdje je nastavljeno njegovo liječenje, jer su još pluća bila upalno izmijenjena, još je bio u značajnoj respiracijskoj insuficijenciji. Onda smo vidjeli da taj njegov tijek boravka na odjelu se dodatno komplicira jednim čudnim takozvanim stridoroznim disanjem i zaključili smo učinjenom obradom i svime da on ima suženje dušnika koje je posljedica intubacije tubusa, one cijevi od respiratora koju je on imao u sebi. Komplikacija na komplikaciju. I onda je uglavnom čovjek morao ići na Jordanovac da mu se radi intervencija u dušniku u smislu širenja lumena. Sad je ponovo vraćen s Jordanovca k nama, opet je teško pokretan, radimo mu vježbe, znači fizikalnu terapiju, vježbe muskulature, vježbe disanja. U međuvremenu, uslijed dugotrajnog ležanja, stvorile su mu se rane, znači na leđima, pa onda ranije dok je bio u položaju na prsima, na respiratoru, rane na prsištu. Tako da zapravo čitav taj tijek liječenja i ovaj tijek nakon mehaničke ventilacije respiratora dosta se zna komplicirati i oduljiti kako bi učinili sve da se bolesnik vrati u jedno normalno stanje funkcioniranja, otpusta kući i onu nekakvu svoju svakodnevnicu koju je imao i prije COVID-a. Nažalost, brojne su post-COVID tegobe. Susrećete se sa otežanim disanjem, sa depresijom, da, sa kardiološkim, neurološkim problemima, sa visokim tlakom. To je, nažalost, veliki problem, taj post-COVID sindrom, sve te gobe različitih organskih sustava koje se javljaju kod ljudi nakon one akutne infekcije sa SARS-CoV-2, a to je onaj period nakon 3 tjedna od COVID-19. I mi vidimo zapravo da ne samo oni ljudi koji su imali srednje tešku i tešku ili izrazito tešku kliničku sliku COVID-19 i zbog toga su bili bolnički liječeni, nego i veliki broj koji su imali blagi COVID doma, ga liječili uz pomoć obiteljskog liječnika, u post-COVID periodu ima brojne zaostale tegobe koje dosta osobu, znači, čine disfunkcionalnom, da se ne može vratiti ka onom svom normalnom funkcioniranju, bilo radnom, bilo obiteljskom, kakve su bile prije samoga COVID-19. Što vam iskustvo govori? Koliko to može trajati? Nažalost, i to je individualno i kod nekoga te post-COVID tegobe koje su razno razne, od ovih respiratornih, plućnih, u smislu otežanog disanja, bržeg zamaranja, pa onda malaksalosti, pa kardiološke tegobe u smislu lupanja srca, nereguliranog krvnog tlaka, pa neurološke tegobe u smislu trnjenja ruku, nogu, tremora, izrazitih glavobolja, pa onda psihičke, odnosno kognitivne tegobe u vidu promjene raspoloženja, depresija, manija, loše koncentracije, pamćenja, pa imamo opadanje kose i niz drugih tegoba. I te tegobe, znači, u tom post-COVID periodu mogu trajati od nekoliko tjedana do čak nekoliko mjeseci. A budući da sad imamo iskustvo s COVID-om od 2 godine, ima nekih osoba koje imaju određene zaostale post-COVID tegobe i više od godinu dana. I to toliko izražene da osobe zapravo nisu u stanju, pogotovo ako rade određeni posao koji iziskuje i koncentraciju fizičku i psihičku i veću fizičku aktivnost, nisu se u stanju još uvijek vratiti na posao i funkcionirati onako kako su funkcionirale prije COVID-a. Zapravo potreban je timski rad, iz toga se može zaključiti. Pa mi smo na razini kliničkog bolničkog centra još prije godinu dana vidjeli zapravo da ćemo imati veliki
veliki posao oko post-covid sindroma, oko post-covid tegoba. I onda smo zapravo se malo ekipirali, napravili jednu koordinaciju i pokušali koliko je moguće pomoći ljudima i pravodobno ih usmjeriti pravom, znači na pravu adresu unutar bolnice da se njima riješe te post-covid tegobe. Prava adresa je ta vaša ambulanta? Pa naša ambulanta, znači post-covid pri klinici za plućne bolesti, primarno mi unutar nje gledamo, znači, one bolnički liječene covid bolesnike koji su imali upalu pluća, tu takozvanu respiracijsku insuficijenciju, ili pak one koji imaju zaostale tegobe od strane pluća, od strane disanja. A onda u tu post-covid ambulantu, znači, smo aktivno uključili i kardiologe, jer ima dosta kardioloških tegoba nakon covida, i interniste. Jako usko surađujemo u smislu post-covida sa neurolozima, a ovisno o tome kakve se tegobe javljaju kod pojedinih ljudi, koliko su izražene, mi pokušavamo što brže određene bolesnike usmjeriti i ka drugim specijalistima unutar kliničkog bolničkog centra. Ja bih ovdje još naglasio da je velika, značajna uloga, pogotovo kod ljudi koji su imali teški COVID, bili bolnički liječeni, pogotovo kod onih koji su bili na respiratoru, mehanički ventilirani, znači velika je uloga na fizijatrima, odnosno fizioterapeutima, u smislu, znači, plućne rehabilitacije, vježbi disanja, vježbi za jačanje dišne muskulature, muskulature udova, što za vrijeme samog bolničkog ležanja, što po otpustu iz bolnice. I tu je veliki angažman kolega fizijatara, fizioterapeuta i iskreno im hvala na svemu što rade za te ljude, znači, bilo za vrijeme samog COVID-a ili poslije COVID-a, kako bi ih se aktiviralo i vratilo ka normalnom funkcioniranju. Zapravo svi ste u kliničkom bolničkom centru na neki način na nogama 24 sata. Vi u bolnici zadnjih dana imate na COVID odjelima i u COVID jedinici intenzivnog liječenja između 190 i 205, 210 bolesnika. Znači da je glavnina bolnice na Križinama i veliki dio i Firula, prvenstveno jedan dio na klinici za plućne bolesti, zapravo COVID odjel. Ali ono što ljudi možda zaboravljaju, da zbog protrahiranog, produljenog, znači, tog COVID-a, post-covida, post-covid komplikacija, i da na ovim čistim odjelima, znači u čistom, takozvanom čistom dijelu bolnice, jedan veliki značajni dio opet otpada na covid bolesnike. Zbog određenih komplikacija, zbog toga što nisu zaliječeni do kraja, ali nisu više infektivni i oni se premještaju na čiste odjele. Tako da je zapravo glavnina onog ležećeg kapaciteta u bolnici zapravo usmjerena na covid bolesnike i na rani post-covid i skrb o istome. Je li vam se čini da smo svi nekako pomalo nedisciplinirani? Pa, nažalost, jesmo, jer ove brojke, bez obzira što... Da, sad samo slušamo brojke, kao da iza tih brojki ne stoje osobe. Da, mi smo se, mogu reći, poprilično opustili, jer u početku, kad su bile brojke daleko manje, pokušavali smo, znači, individualno svatko od nas živjeti nekako discipliniranije, uzornije, i pokušali smo svojim nekakvim epidemiološkim mjerama osobnim spriječiti daljnje širenje zaraze. Naravno, teško je biti strpljiv, teško se nositi sa jednom pandemijom koja traje 2 godine, i naravno da će se u te 2 godine ljudi opustiti, pokušati koliko je moguće živjeti normalno. No, brojke koje imamo velikim dijelom su i posljedica samog toga, jer samo cijepljenje, sama COVID potvrda nije jedina i jedina dobra mjera. To je jedna od mjera koja može donekle doprinijeti smanjenju novozaraženih i smanjenju bolničkih liječenih. Ali bi trebali sigurno, ako se nastave ovakve brojke, pojačati druge mjere, barem na neko, znači, vrijeme od nekoliko tjedana, kako bi smanjili broj novozaraženih, kako bi, znači, olakšali zdravstvenom sustavu i kako bi zapravo imali zdravstveni sustav koji će biti pristupačan i drugim bolesnicima, i da druge dijagnoze i druge bolesti i drugi bolesnici zapravo imaju adekvatnu skrb unutar našeg zdravstvenog sustava. Jer ono što vidimo u zadnje vrijeme, da zbog dominacije COVID-19 bolesnika, tegoba u post-covidu i skrbi o svemu tome što se, znači, vezuje uz COVID-19, mi moramo često improvizirati preko dnevnih bolnica, ne znam nija, hitni prijema, kako ćemo obraditi i skrbiti o bolesnicima sa drugim dijagnozama, jer smo hendikepirani i ne možemo ih, znači, hospitalizirati, kroz bolnicu obraditi, tako da sve skupa se to na neki način oduljuje.
a ako smanjimo pritisak na bolnicu sa COVID-19, onda ćemo biti komotniji da se vratimo u stanje funkcioniranja bolnice kakvo je normalno i kakvo je bilo prije ove pandemije. Smanjiti pritisak možemo cijepljenjem. Pa cijepljenje zapravo... Zašto se ne vjeruje struci? Znači, znanost i struka su se jasno odredili po pitanju cijepljenja i za SARS-CoV-2, kao i za cijepljenja koja su bila i jesu aktualna i kada su u pitanju neke druge infektivne bolesti. Mi nemamo bolji mehanizam od cijepljenja kada je u pitanju na neki način borba protiv ovoga virusa, protiv ove infekcije. Ono što se nažalost događa da taj virus svako neko vrijeme mutira, čemu opet doprinosi loša procijepljenost i te mutacije se najčešće pojave u onom dijelu svijeta gdje je izrazito niska procijepljenost stanovništva. Kako se te mutacije, mutantne varijante budu javljale SARS-CoV-2 virusa, tako će i djelotvornost onog cjepiva koje mi imamo, zapravo učinkovitost, opadati. Ali svakako boljeg mehanizma da bi spriječili širenje zaraze i ublažili kliničku sliku same infekcije SARS-CoV-2 virusom od cijepljenja mi za sad nemamo. Što je sa booster dozom? Što se tiče booster doze, preporuke oko booster doze, znači te treće doze cjepiva, su se mijenjale u nekoliko varijanti. Posljednja preporuka, aktualna u Hrvatskoj, prema Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, kaže da bi zapravo tu booster dozu trebali dobiti svi oni koji su primili prethodno, znači jednu ili dvije doze cjepiva, ovisno o tome koje su cjepivo primili, znači s protokom od 6 mjeseci. Naravno, prioritet u primanju booster doze imaju svi oni, znači, ljudi, odnosno one skupine ljudi koje su rizičnije u kritičnim skupinama glede eventualnog razvoja teže kliničke slike u slučaju da se zaraze sa SARS-CoV-2. Ali uglavnom, znači, booster dozu se prima, znači, po ovim preporukama koje su aktualne, 6 mjeseci od posljednje doze cjepiva koju je osoba primila. Sad ste, doktore Popović, koordinator za skrb post-covid bolesnika. Koliko se sjećam, prije ove pandemije dosta ste se bavili karcinomima pluća. Da. Hoće li nam se sad pojaviti puno više bolesnika sa karcinomom i nekim drugim teškim plućnim bolestima? Da. Bavio sam se karcinomom pluća i dalje se bavim puno u fokusu svog rada sa bolesnicima sa karcinomom ili rakom pluća. I malo prije sam rekao da zapravo upravo zbog dominacije unutar bolničkog sustava, unutar zdravstvenog sustava, svega što je vezano na COVID-19, ali to nije izmišljena dominacija, nego su to realni ljudi koji se liječe jer su ozbiljno bolesni od COVID-19 u bolnici, koji su, znači, u velikom broju, kažem, završavaju na respiratoru, na mehaničkoj ventilaciji i vi samo pogledajte zapravo koliko ljudi umire uslijed COVID-19, izravno od COVID-19, a bili su do sad praktički zdrave osobe bez ozbiljnijih bolesti tokom života. Upravo zbog te dominacije COVID-19 možda su dijelom zapostavljene druge i to teške, po definiciji teže bolesti, kao što je karcinom pluća i karcinomi drugih cijela. Ono što mi zamjećujemo da ljudi, ne zbog zdravstvenog sustava koji je možda nešto lošiji, nije toliko dostupan, pristupačan ljudima, nego zbog ustručavanja uslijed pandemije COVID-19, ljudi ne dolaze pravodobno ni svom obiteljskom liječniku, niti se javljaju bolničkom specijalisti na pregled. I upravo iz tog razloga, da bi se krenulo s određenom obradom, se kasni i mi imamo slučaj da u posljednje vrijeme nam dolaze ljudi kod kojih novo dijagnosticiramo karcinom rak pluća, ali dolaze izrazito lošeg općeg stanja koje uopće zapravo nije za nekakvo diferentno onkološko liječenje, jer su oni polupokretni, gotovo nepokretni u trenutku kada se pojave u bolnici, upravo dijelom zbog toga što u ovom vremenu su odugovlačili sa prvim kontaktom i prvim dolaskom u bolnici, bolest se jednostavno toliko raširila i preuzela dominaciju nad osobom da osoba je u izrazito lošem općem stanju kad se prvi put pojavi u bolnici.
I imamo ono što je još isto porazan podatak, ljude kod kojih dijagnosticiramo karcinom rak pluća u stadiju izrazito diseminirane, proširene bolesti izvan pluća, što onda u konačnici opet dovodi do toga da je učinak liječenja kod te osobe će biti lošiji, znači vrijeme do progresije bolesti, ukupno preživljenje od karcinoma pluća će biti znači, znatno lošiji. Za zaključiti je da zapravo je sama ova pandemija dovela do jedne psihičke promjene kod ljudi. Ljudi se ustručavaju dolaziti u bolnicu i kad imaju ozbiljne tegobe, odugovlači se sa dolaskom u bolnicu i za posljedicu imamo zapravo otkrivanje karcinoma pluća, ali i drugih karcinoma u stadiju izrazito proširene bolesti i stadiju kada su bolesnici poprilično lošeg, narušenog općeg stanja. Kod plućnih bolesti što je najbitnije na vrijeme dijagnosticirati i doći? Kod plućnih bolesti, znači uvijek kada govorimo o plućnim bolestima, ja bih napomenuo, osim ovih COVID-19 upala pluća, ono što je recimo nama na klinici za plućne bolesti svake godine u zimskom periodu problem su znači druge pneumonije. Znači prvenstveno bakterijske pneumonije ili znalo je biti sezona kad je bilo dosta pneumonija koje su bile vezane i okidač za njih je bila infekcija sa gripom. Mogu reći da evo posljednjih dana na hitnom plućnom prijemu gotovo svakodnevno imamo novo otkrivenih nekoliko slučajeva gripe. Znači nije gripa ta koja je nestala, gripe ima, možda se o njoj toliko ne razmišlja, ali sigurno da će ona periodično biti vrlo aktualna, pa možda ove sezone će biti više sigurno nego prošle sezone. Znači, upale pluća su uvijek problem, pogotovo u zimskom periodu, prvenstveno su to bakterijske upale pluća, ali imamo mi i ove ozbiljne druge plućne bolesti, kronične, kao što su kronična opstruktivna plućna bolest i astma, o kojima treba voditi računa i ti ljudi zapravo trebaju uzimati redovito, adekvatno svoju terapiju, da ne bi uslijed bilo kakve viroze, pa i viroze sa SARS-CoV-2, se njihova kronična plućna bolest pogoršala. Znači javiti se na vrijeme, voditi računa tako o sebi, i uzimati terapiju. Najljepše vam hvala doktore Popović. Poštovani gledatelji, pandemija je utjecala na mentalno zdravlje djece i mladih. Problem treba prepoznati i reagirati, a jedna od vrata na koje roditelji mogu pokucati s djecom i to bez uputnice su vrata Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Odlično funkcionira i online savjetovanje za sve one kojima je njihova splitska adresa teško dostupna. Pogledajmo prilog mojih kolega. Služba za mentalno zdravlje Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, osim ambulante za ovisnost u okviru svog djelokruga, ima i savjetovalište za djecu i mlade. Tamo rade na individualnoj i grupnoj razini s djecom i mladima, uz alate na daljinu kako bi bili dostupni svima. Rade i javno zdravstvene projekte koji imaju za cilj zaštitu i unapređenje djece i mladih. Znači, mi smo savjetovalište za djecu i mlade, otvorenih vrata takozvano, gdje zapravo nema uputnice, gdje ljudi mogu doći jednostavno narudžbom na telefon ili putem e-savjetovališta se javiti i na taj način zapravo imamo rad na daljinu, telefonski, e-savjetovalište ili putem naše aplikacije za mentalno zdravlje. Dolazak je vrlo jednostavan, trenutno imamo naravno veliki pritisak što smo i očekivali nakon svih ovih događanja. Kad imamo tako veliki pritisak, radi se u grupama, kako sad imamo problem sa epidemiološkim mjerama i COVID-om, onda radimo na način da radimo jedan veliki dio na daljinu, a drugi dio ponekad, evo došli smo u situaciju da moramo malo ipak rasporediti to na vremensku distancu. Posljedice utjecaja pandemije na mentalno zdravlje djece i mladih već se pokazuju. Pokazuje se zapravo da je porasla anksioznost. Anksioznost je porasla, više od 32% u našem savjetovalištu imamo anksiozne djece i isto tako ponašanje ovisnosti koje su vezane za svijet interneta, mobitela i ostalih djelovanja koju okupiraju mlade. A roditelji nerijetko nisu svjesni da im je dijete razvilo ponašajne ovisnosti. Kako ih prepoznati? Pa to su ovisnosti kao i sve druge ovisnosti koje zapravo se događa da ponašanje se jednostavno ne može zaustaviti i da su ovisni o,
o onome što su ili igrice ili YouTube ili mobiteli, provode previše vremena na svojim društvenim mrežama i na taj način zapravo ugrožavaju svoje funkcioniranje u školi, u obitelji i socijalno u svakom smislu. Vrlo je bitno postaviti granice, kao i uvijek, jer nije više pitanje zapravo da li djeca to koriste, oni to koriste. I nije više pitanje da ili ne, nego je pitanje koliko, kada i u kojem trenutku. Što možemo očekivati od naše djece jedan dan ako ne djelujemo na ponašajne ovisnosti? Možemo očekivati poremećaj. Poremećaj to ide iz poremećaja nagona, tako da zapravo samo kontrola i poremećaj nagona ih može dovesti do toga da itekako budu introvertirani u svojim svjetovima i zapravo na neki način nefunkcionalni članovi i obitelji, i društva, i u budućnosti zapravo imamo članove koji neće biti aktivni i produktivni. A dramatična promjena životnih okolnosti koju nam je donijela pandemija izaziva anksioznost, strah, neizvjesnost i prisiljava nas da većinu vremena boravimo kod kuće. To može nepogodno djelovati na već osjetljive pojedince koji iskazuju probleme u području ovisnosti općenito, pa tako i specifično u području ponašajnih ovisnosti. Ponašanja koja većini populacije ispunjavaju vrijeme u ovoj situaciji, zabavljaju ih, onima koji su u riziku mogu još više produbiti problem i uzročiti nove. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Zdravi bili, a moj večerašnji gost dr. Vide Popović, pulmolog u Kliničkom bolničkom centru Split. Hvala vam što ste nas pratili. Budite zdravi i čuvajte se.